days, pay dates, swipe my card, then I do it late night. You talking to a late date, I want a Kanye game, not a great day. So that's a no-no, I'ma make that in music vocal. This convo be like Dre, I already know what you're trying to say. Znači, mi smo plesni klub Dance Queen, dolazimo iz grada Kraljevice i okupljamo djecu na području grada Kraljevice i diljem, znači, okolnih mjesta i širem, širih područja. Okupljamo djecu, znači, od 2 godine pa do 50 godine, ima nas stvarno jako puno, preko 150 članova i voditeljice smo ja i moja sestra Marija Videća, kojom putem pozdravljam jer je na treninzima pa nije mogla prisustvovati. It's begun, the feeling that the end has come. And now smo ovdje došli sa 5 koreografija, s obzirom nam je vrlo nepogodno plesati na tepihu, na otvorenom i malom uskom prostoru, tako da ćemo se pokazati sa nekakvim točkama koje ne zahtijevaju toliku širinu prostora. S obzirom da mi smo klub koji se jako bazira na gimnastičkim elementima i plesnoj tehnici, zahtijeva nam i veliki prostor i normalno, znači, parket, odnosno dvoranu. Inače, bili smo sada na europskom natjecanju koje voljela spomenuti u Novom Sadu i tu smo prisustvovali sa jedno oko 45 koreografija naših, s tim da je, znači, bilo nas plesača oko 70 i evo moram se pohvaliti da smo osvojili 30 medalja. Znači, bili smo sa 30 koreografija na postolju. Od toga je, znači, bilo 13 prvih mjesta, 11 drugih mjesta i 6 trećih mjesta. Ako sam to dobro popamtala, inače jako se trudimo osvajati rezultate i s time pokazujemo da smo vrhunski profesionalni, jer eto, u dvorani provodimo svakodnevno sate i dane i tjedne, pa onda to se i vidi na samom natjecanju. I evo, ja pozdravljam svoje članove, plesače i svima želim čitati Božić i Novu godinu. Večeras mali Riječani i Morčići su došli ovdje nastupati. Pjevat ćemo božićne i novogodišnje pjesme i naše druge ostale vesele pjesme. Uživajte!